I Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče nebeski, u blaženome Ivanu dao si nam divan uzor kršćanskih vrlina. Svojim svetim životom on nam je pokazao kako se uz pomoć tvoje milosti i u laičkom staležu može postići svetost života. Pomozi nam da ohrabreni njegovom ljubavlju prema Kristu i crkvi idemo putem svetosti i nasljedujemo njegovu apostolsku revnost u širenju Tvoga kraljevstva. Po njegovu zagovoru udijeli nam milosti koje su nam potrebne u našem životu. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Blaženi Ivane, moli za nas. Krista si živio i žrtvovao se, ljubio ga žarko iznad svega. Njemu si upravljao misli, u pričesti primao si njega. Njemu si upravljao misli, u pričesti primao si njega. Ljubio si crkvu, branio je, vjeran si joj sinak bio. Liturgiju svetu proživljavao, svaki dan časoslov molio. Liturgiju svetu proživljavao, svaki dan časoslov molio. Ivane, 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 Ivane moj, Ivane, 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 Ivane Merc. Ljubio si papu, videć Krista u njemu, uveo si papi nam, s mladima u Rim hodočao. Prosjaka na cesti, volio te ljude koji nose teret povijesti na leđima. Volio te ljude koji nose teret povijesti na leđima. Ivane, Ivane, Ivane moj, Ivane, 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 Ivane Merc. Krist je bio život, smrt dobitak, drag mi je i poznat moto tvoj. Umro kao svetac prikazavši za hrvatsku mladost život svoj. Umro kao svetac prikazavši za hrvatsku mladost
život svoj, velajuć tu tvoju ljubav, molimo za čast oltara. Lijepo pozdravljam gledatelje slovenačkog i hrvatskog govornog područja. Danas sam u Zagrebu, upoznali ćemo blaženog Ivana Kmerca i lijepo pozdravljam patra Božidarja, hvala Isus i Marija. Daljka. Drago mi je da ste sa nama, možda bi na početku se našim gledateljima ukratko predstavili i možda kazali gdje se mes danas vaš gost. Mi se nalazimo ovdje na Jordanovcu u kolegiju Družbe Isusove, u okviru kojega se nalazi i Filozofski fakultet Družbe Isusove i Župa Srca Marina i Znanstvena knjižnica, biblioteka Igora Kabelić, tako da je jedan intelektualni i studijski centar ovdje. Ja ovdje živim na Jordanovcu i tu sam profesor također na Filozofskom fakultetu. A s druge strane, evo, već godinama radim na kauzi blaženog Ivana Kmerca. Vodim također i brigu za Dom hrvatskih vodočasnika u Limu, koji je nastao prije 26 godina. Inače smo se veoma inspirirali na Slovenikumu, kako su evo svećenici slovenski u Rimu organizirali za vaš narod i vašu crkvu dom, tako da nam je to bila jedna velika inspiracija da smo imali taj dom koji usput trebamo spomenuti, nosi ime po blaženom Ivanu Kmercu, dom za hodočasnika, ali to je evo samo usput za početak, jel? Lijepo, lijepo. Ko je bio blaženi Ivan Kmerc? Blaženi Ivan Kmerc je bio laik, evo kao što vidite njegovu sliku, to je službena slika bila napravljena za beatifikaciju. Dakle, to je do sada, to je prvi laik crkve u Hrvata i za sada jedini, nadam se da će ih biti još. Dakle, on je bio svjetovnjak u prvom redu, bio je profesor na gimnaziji, ovdje na Visokoj gimnaziji u Zagrebu, u svome posljednjem dijelu svoga života, kratkog života, profesor stranih jezika, francuskog i njemačkog. Međutim, sve svoje slobodno vrijeme on je posvetio odgoju hrvatske katoličke mladeži, posebno u Orlovskoj organizaciji, o kojoj ćemo još malo kasnije nešto više reći. Evo, moramo reći da je to isto jedna velika poveznica sa Slovenijom bila, jer je Orlovstvo k nama došlo iz Slovenije i veoma se razvilo, tako da puno nadahnuća i puno dobrih poticaja smo kod nas u Hrvatskoj dobili upravo od slovenske mladeže i slovenskog vodstva tadašnjega. Da bi bio Boži sluga proglašen blaženom, potrebno je da se dogodi još jedno čudo, njegov zagovor. Kako se desilo kod Ivana Kmerca? Najprije, malo sam, nisam spomenuo, trebamo najprije spomenuti kad je on živio. Dakle, Ivan Kmerc je rođen u Banja Luci 1896. a umro je ovdje u Zagrebu 1928. On je inače u Banja Luci završio srednju školu, gimnaziju i 1914. godine, taman, evo sad je 100 godina, je maturirao i krenuo je u Vojnu akademiju, međutim nije nastavio, pa je onda krenuo na studije, onda je došao Prvi svjetski rat, pa je morao prekinuti studij i bio je u ratu, onda poslije rata nastavio studij i kad je završio studij došao ovdje u Zagreb. To je toliko da za početak još da kažemo, imao je svega 32 godine kad je umro i u tom kratkom životu blaženi Ivan Kmerc je puno toga ostvario i napravio, kao što ćemo kasnije vidjeti. A što se tiče čuda, odnosno crkva uvijek traži za proglašenje blaženim i svetim jedno čudesno uslišanje koje se dogodilo po zagovoru dotičnog kandidata. Kod blaženog Ivana imamo jedno čudo, vrlo zanimljivo, da jedna mlada djevojka koja je bila teško bolesna od tuberkuloze pluća na njegovom grobu ozdravila nakon devetnice, molila je 9 dana devetnicu, došla na grob, molila se i vratila se kući zdrava. To je Anica Ercegović, imamo njezinu sliku, tamo ćemo vam i pokazati kasnije. I to je čudo upotrebljeno za njegovu beatifikaciju.
Kakva je sada uspomena na beatifikaciju blaženog Ivomerca u Banja Luki? Pa, vrlo lijepo, to je bio jedan veliki događaj za cijelu crkvu Hrvata, posebno za Banja Lučku biskupiju i za Bosnu i Hercegovinu, da je papa došao u Banja Luku, u to mjesto koje je označeno tolikom patnjom, stradanjima, i da je doneo malo utjehe i ohrabrenja katolicima koji su ondje živjeli, ali i još žive. Tako da je uspomene su u svakom slučaju veoma, veoma lijepe, i to je na jednu daljnju prugu veoma značajno za povijest tih krajeva, kao jedan kvasac koji će kasnije veoma lijepo djelovati i za miran suživot tamošnjih narodnosti i populacije, a i općenito za promicanje kršćansko-katoličkog života. Kako se sjećate vi pokojnog papa Ivana Pavla II? Pa, veoma lijepo. Ja sam bio na Radio Vatikanu 6 godina, tamo od 1982. do 1988. I onda sam imao mogućnosti vrlo često i susretati Svetoga Oca. I eto, moram reći, budući da je bio Slaven i Poljak, ali da je imao posebnu naklonost prema slavinskim narodima, što je normalno razumljivo, pogotovo zbog činjenica da su svi slavinski narodi bili pod komunizmom, a on je dolazio iz poljskog naroda, zna što je komunizam, tako da je s te strane puno ohrabrenja dao svima nama, jeli. Ali to je bila izuzetna ličnost, jeli. To, on je isto veoma cijenio blaženog Merca i imamo puno njegovih izjava o njemu, i evo, već stari bolestan, ali je žrtvovao se i došao u Banja Luku i proglasio ga blaženim. To je velika stvar. Lijepo, lijepo. Imate tudi internetnu stranicu o Ivanu Mercu, da mi nam možete reći kako se to počelo, kako uređuje o stranicu? To uređuje postulatura Ivana Merca, to je službena stranica postulature. A mi smo to započeli još tamo prije, pa evo, kad je krenuo internet, odmah prije 20 godina, i tako da je već od onda blaženi Merc prisutan, i to je jako korisno, jer preko te stranice mnogi ga upoznaju po cijelome svijetu. Mi dobivamo puno mailova iz raznih zemalja gdje mole informacije o njemu, relikvije, sličice i ostalo, jel, tako da je to vrlo korisno. Stranica je vrlo bogata, imamo puno tekstova njegovih koje smo stavili i o njemu također, i još mnoge druge stvari, jel, tako da se mogu posjetitelji vrlo lijepo informirati o njegovom životu. Ovdje se nalazimo u uredu postulature blaženog Ivana Merca. Tu je, dakle, radno mjesto, u uredu imamo jednog službenika koji radi, i onda tu je i njegov arhiv. Tu su razni njegovi dokumenti, originalni spisi, slike, što su se od njega sačuvale i ostalo, jel, tako da imamo sve ono najbitnije što je potrebno i dalje za promicanje njegove kauze. Ova je slika posebno zanimljiva u sredini. To je naslikao Ante Gotovina u Hagu 2009. godine, dok je još bio tamo zatvoren. On se bavi slikarstvom i onda je naslikao blaženog Ivana, i evo, vrlo lijepo ga je. Ovo su ovi drugi umjetnici. Web stranica, dakle, internetska stranica blaženog Ivana Merca. Ovdje imamo razne vijesti koje su najfrišćije, koje se stavljaju tu. A ovdje desno imamo razne foldere, dakle, direktorije gdje su razni tekstovi i sve ono što je s njime povezano. Tako da se može lijepo, oni koji se žele više upoznati sa njegovim likom, njegovom porukom, njegovim životom, naći će ovdje obilje materijala. Tako da imamo i puno slika. Ovdje su nam galerija slika. Evo, tu je recimo on kao mladić, srednjoškolac. Prvo, to su slike, evo,
tako da tu ga imamo, pa onda imamo kao maturant, evo to je poznata slika, i tako dalje, tako mnoštvo drugih još tih slika, sličica. Ovdje je pred ovim, ovo je njegov maturalni razred, evo tu je on, maturanti, jeli. Od ovih ovdje njegovih kolega ja sam susreo na životu još trojicu, ova dva, to su muslimani, i Šerbetić Adolf. Evo, tako da su mi oni vrlo lijepe uspomene na blaženog Merca pripovjedali i rekli i tako. Ovo je kip blažene Gospe pred kojim se Ivan Merc često molio, to je u Banja Luci. Evo, nažalost, kip je stradao u domovinskom ratu, ali evo, ostala je slika barem, i tako dalje. Tako da imate mnoštvo, na primjer, evo njegov stan. Evo to, on je stanovao ovdje na blizu kolodvora, Starčevićev dom, evo u ovome, ovoj prostoriji ovdje. I tako, a ovo je unutrašnjost njegove sobe. Evo, to su stolice, njegov pisači stol, i nešto od tih stvari se sačuvalo do danas. Imamo njegov mali muzej, samo on je malo dalje, tako da su te stvari tamo. Ovo je njegov krevet koji je bio vrlo jednostavan. Ovo je, imao je kip Gospe Lurdske i tu je uvijek gorilo svjetlo. Evo, a bio je i štovatelj Svete Male Terezije. Tako da je, evo, bio, vodio stvarno, kao vidite, redovnički život, ono, jednostavnost. Evo, to je to, tako da ima tu još mnoštvo fotografija, evo, kada je umro, evo, tu je on na odru. 10. svibnja 1928. Evo, inače, umro je u ovoj bolnici, ovdje u ovoj prostoriji, a ta zgrada je danas škola, osnovna škola, i koja je dobila ime po Ivanu Mercu. Ovo je zgrada nekadašnje bolnice u kojoj je blaženi Ivan Merc proveo dva posljednja tjedna svoga života. Kasnije je ta zgrada pretvorena u školu i danas je to škola, osnovna škola, koja je dobila naziv po Ivanu Mercu, zbog toga što je u ovoj zgradi blaženi Ivan Merc umro. Znademo točno gdje mu je bila soba i gdje je bio njegov bolnički krevet, a sad ćemo vidjeti natpis i evo i njegov kip. Škola je postavila njemu u čast kip, bistu, koju ćemo sad izbliže ga vidjeti. Ovo je bista blaženog Ivana Merca koju je napravio jedan mladi umjetnik Bučak, to je njegov prvi javni rad koji je izložio prije par godina, i to je škola naručila i postavila uspomen blaženog Ivana koji je, dakle, u ovoj zgradi prešao u vječni život, završio svoj zemaljski život. Dakle, ovo je reljef koji prikazuje Ivana Merca kako povezuje Hrvate sa Rimom. Dakle, to je temeljna njegova ideja bila, približiti vjernike, dakle, hrvatski narod što više Rimu, kroz organiziranje hodočašća, kroz studij papinskih enciklika, to je knjiga papinskih enciklika i ostalo, a ovaj reljef je izradio poznati kipar Ante Starčević. Dakle, tu je bio krevet gdje je blažen Ivan Merec, evo, kao bolesnik ležao nakon operacije i na ovom mjestu je umro. I to smo evo obilježili sa malim slikama, svijećom i onim gornjim natpisom. Umro je 10. svibnja 1928. godine. Evo, to svake godine se obilježi ovdje, bude svečanost i ostalo. Kakvi su pa odazivi vjernika, kako se odzivaju vjernike kod blaženog Ivana Merca, se pomole?
bez daljnjega, evo, vidjet ćemo na njegovom grobu, kad budemo išli, kad budete posjetili, ima, ne samo da preko cijelog dana dolaze, jeli, na njegov grob, nego imamo puno zahvalnica, brojni vjernici koji su se molili i preporučivali njemu zagovor bili uslišani i onda su postavili zahvalnice obično na kamenim pločicama i uz njegov grob i sad ćemo morati, već ima ih jako puno pa ćemo ih morati na zid staviti, tako da je to evo, jedan lijepi znak kako blaženi Ivan Merz pomaže onima kojima se preporučuju. Dakle, nalazimo se u Bazilici Srca Isusova u Zagrebu kod groba blaženog Ivana Merza. On je za vrijeme svoga boravka u Zagrebu, posljednjih 6 godina svoga života, svaki dan dolazio u ovu crkvu i tu je išao na svetu misu i primao svetu pričest. Obično ujutro u 6:30, to je bila njegova misa, i klečao je tu blizu, to ćemo kasnije pokazati, upravo uz oltar svetog Alojzija 1977. godine, kada je već bio pokrenut postupak za njegovu beatifikaciju. Onda je njegovo tijelo sa Mirogoja prenešeno ovdje u ovu crkvu, u Baziliku Srca Isusova. I tu se sada, evo, nalazi ispod oltara svetoga Alojzija, a ovdje je ploča koja daje objašnjenje njegovog života. Posebno je zanimljiv ovaj natpis ovdje. To je on sam sebi sastavio kao svoj testamenat neposredno prije smrti. Umro u miru katoličke vjere, život mi je bio Krista, smrt dobitak, očekujem milosrđe Gospodinovo i vječno potpuno nepodijeljeno posjedovanje presvetog srca Isusova. Ivan Merz, blažen u pokoju i miru, sretan u miru i radosti, moja je duša postigla cilj za koji je stvorena. Evo, to je testament njegov i onda po njegovoj želji je stavljeno to na njegov grob. Ovdje se je dodano kasnije da ga je papa proglasio blaženikom. A ovdje dolje su brojne zahvalnice. Mnogi vjernici koji su se molili bili uslišani i tu su evo ostavili trag svojih zahvala. U ovoj prvoj klupi, koja je označena također i onom pločicom, tu je blaženi Ivan Merz redovito klečao i boravio kada je prisustvovao svetoj misi svaki dan jutro 6:30. To je bila njegova redovna misa. I evo, to je sada mjesto označeno ovom pločicom. Ima još kojih uslišenja, možda razum to što ste napomenuli? Ima, ali trenutno još uvijek čekamo jedno malo jače uslišanje. Ali imamo jako puno tih, možemo reći, svakodnevnih u potrebama što mu se ljudi more, da nađu posao, studenti da polože ispit, u bolestima također. Dobro, imamo jedno uslišanje koje se dogodilo prije jedno 3 godine, da mladić je ozdravio od teške bubrežne bolesti i sad skupljamo dokumente pa ćemo vidjeti što budu liječnici rekli. Ali evo, uglavnom, vidi se da blaženi Merz djeluje. Sada ću vas moram pitati, da li nam možete kazati nešto više reći o duhovnom životu blaženog Ivana Merza? Je, to je vrlo, vrlo zanimljivo, jedna vrlo bogata tema i vrlo je teško sažeti, recimo, u jedan ovako, u nekoliko rečenica, ali ja bih ovako uz ovu sliku protumačio njegov duhovni život, jer je autor, slikar koji je naslikao, vrlo lijepo izrazio 5 temeljnih poruka i karakteristika njegove duhovnosti. U prvom redu vidimo on kao laik, jeli, on je bio svjetovnjak, živio u svijetu i ostvario sveto života. Dakle, pokazao je da je moguće biti svjetovni čovjek, imati svjetovno zanimanje i postati svetac. Evo, to je prva poruka. Drugo, drži knjigu u ruci, knjiga je simbol učenosti, pismenosti, znanja, dakle, on je bio visoko naobražen,
mladi katolički intelektualac, doktorat u svojoj struci postigao iz francuske književnosti, puno toga napisao, vidjet ćemo njegova, prvi dio njegovih sabranih dijela. Dakle, spojio je vjeru, znanost i kulturu i pokazao je da i to ide zajedno, da može ići, da pače, treba ići zajedno. Potom vidimo ovdje crkve, treća poruka, treća ideja. Imamo Banja Luka, katedrala Zagrebačka, Rim, Bazilika Svetog Petra. On je bio usko povezan sa crkvom. To je veoma važna karakteristika njegove duhovnosti. I to sa crkvom po liturgiji i po učiteljstvu crkve. Papinske dokumente, biskupske dokumente studirao i onda to te smjernice provodio u djelo. Tako da je tu bila njegova velika snaga, jer je upravo ta uska povezanost sa crkvom. Za njega su napisali bili da nikad nije obukao reverendu, a bio je stup crkve Božje u hrvatskom narodu. Dakle, on kao laik, mladi laik, ovako je, jeli, duboko živio crkvenost. Onda imamo četvrtu poruku. Vidimo simbol Duha Svetoga, bijeli golub, jeli, simbolika, koji blaženog Merca nadahnjuje, posvećuje, čini od njega apostola. Kao što je kad Duh Sveti kad je sišao nad apostola, oni su postali neustrašivi svjedoci i navjestitelji evanđelja. Tako i blaženi Ivan Merz, dakle, bio je stvarno pun Duha Svetoga i onda ono baš je bio širitelj vjere i branitelj vjere. To vidimo i po njegovim spisima, ali inače i po cijelom njegovom djelovanju. Evo, to je karakteristična ta četvrta crta njegove duhovnosti. I onda imamo peto, Euharistija. On je bio čovjek duboke pobožnosti, molitve. On je čak 4 sata dnevno posvećivao molitvi. To je zanimljivo. Premda imao svoje obaveze kao profesor i ostalo, uvijek je našao vremena za molitvu. Posebno sveta misa. Svaki dan išao na svetu misu, svetu pričast u Bazilici Srca Isusova. I tu njegovu euharistijsku dimenziju njegove duhovnosti je prepoznao i Papa Benedikt XVI, pa ga je uvrstio u onu, dakle, dokumenat Sacramentum Caritatis 2007. godine, kada je Papa istao o euharistiji. I tamo je na kraju toga dokumenta Papa navodi velike svece u povijesti crkve, koji su se istaknuli u štovanje euharistije, njih 18. Sveti Benedikt, Sveti Franjo Asiški, Sveti Toma Akvinski, Sveti Augustin i tako dalje. I sad na kraju toga popisa velikih svetaca, evo i naš blaženi Merc postavljen kao uzor štovanja Euharistije zajedno sa svim tim drugim velikim svecima. To je ovo veliko priznanje papino, njegove svetosti i euharistijskog života, a ujedno i potice svima nama da se potrudimo da ga upoznamo, je li bolje. Ovdje kod blaženog Ivana Merza se vidi kad čovjek da Boga na prvo mjesto u svom životu, poslije su sve stvari na pravo mjesto. Ovo je slika iz Rusije. To je blaženi Merz naslikan u stilu ruskih ikona. I to je iz Habarovska, gdje su ga proglasili. Zauzimao se i za mlade. Pa kako je blaženi Merz primljen kod mladih? Dakle, najprije njegov apostolat za vrijeme života je vrlo zanimljiv. On se odmah nakon završetka studija uključio u apostolat, katolički apostolat mladeži. I onda je taman orlovstvo se kod nas počelo organizirati i on je ušao u taj odbor konstitutivni i tako da su osnovali Hrvatski orlovski savez. A on je već bio tamo 1920. godine još kao student u Mariboru, na velikom orlovskom sletu. I tamo je bilo i puno i Hrvata. I onda baš na tom mariborskom sletu su naši mladi iz Hrvatske dobili taj poticaj da se osnuje orlovstvo kod nas. Tako da je onda on osnovao kod nas. On je, na primjer, vrlo zanimljivo, onu poznatu slovensku knjigu Zlatna knjiga orlovske mladeži, što je napisao Terseglav. On je to preveo na hrvatski i to je izdano ovdje. Tako da je orlovstvo bilo, orlovska organizacija bila za njega prostor gdje je on djelovao sa mladima u odgojnom smislu i tu je pomalo vodio i katoličku akciju.
ideje katoličke akcije u Orlovstvo, to je papinska katolička akcija, to sve ide zajedno, jeli, samo sa tim naglaskom vjernosti crkvi, papi i, dakle, naglasak na kršćanskom odgoju mladeži. Naši gledatelji može i ovaj web sajt vidjeti, imate i njegove knjige na internetu dostupne o blaženu Ivo Mercu. Da li nam možete nešto reći o tome? Blaženi Merc je jako puno toga napisao u svom životu. Jedan dio toga je uspio objaviti. To su uglavnom njegovi članci, nekih 180 članaka studija većih manjih. Potom 6 brošura, manjih knjižica, a sve ostalo je ostalo u rukopisu. I sada smo pokrenuli, evo prije 3 godine, izdanje svih njegovih sabranih dijela. Evo, to ćemo vam pokazati. Do sada su izašla 4 sveska i još 4 računamo da će biti, dakle, negdje oko 8 svezaka. Ukupno negdje poprilično oko 4000 stranica teksta, raznih tekstova, ali sve je uglavnom, osim književnih tema, nekih književnih tema, jer je on upravo bio, dakle, po profesiji književnik, jeli, sve je ostalo posvećeno vjeri i kršćanskom životu, širenju vjere i obrani vjere. Dakle, svi ti njegovi spisi imaju tu karakteristiku. Ovo su sabrana djela blaženog Ivana Merca i to prvi dio, prva 4 sveska koja su do sada izašla. Toliko će biti još svezaka, dakle, po prilici negdje oko 8. To sada pripremamo. Prvi svezak i drugi svezak. Tu su sabrani svi njegovi tekstovi što je napisao, što je objavio za vrijeme svoga života. To su 9 tema, književnost, liturgija, katolička akcija, organizacije i tako dalje. Pa je to sve svrstano po tim temama i evo sada je objavljeno. Onda imamo treći svezak, tu je njegova doktorska disertacija, utjecaj liturgije na francuske pisce. I onda još, evo, njegove brošure koje je objavio, evo, to je Zlatna knjiga koju je on preveo sa slovenskoga i još prilagodio za hrvatske potrebe i komentirao i ostale, evo, njegovi spisi. A ova knjiga je upravo izašla sada iz tiska, to je njegov dnevnik, to je 4. svezak. To je dnevnik koji on započeo pisati prije 100 godina upravo u Banja Luci, još kao srednjoškolac, i nastavio sve do kraja života. Tako da je to, evo, vrlo zanimljivo vidjeti kod listate. Tu smo stavili puno slika, evo, ima vrlo, i za vrijeme rata kad je bio i ostale, evo, tu ima, kad je bio u Slovenskoj Bistrici, evo, vidite, baš imamo njegovi zapisi iz toga vremena, pa imamo i pokoju sliku, puno je slika, evo, Slovenska Bistrica, vidite, slao je puno razglednica i tako dalje, evo, tako da, to su sada, to nam je trenutno najvažnija stvar u njegovom promicanju, njegove baštine i čuvanju. Prije ovi sabrani dijela, tu je izašlo nekoliko, samo neke sam donio knjižice. Najprije ovo. Ovo je prva biografija koja je u Ivanu Mercu objavljena još 1932. 4 godine nakon njegove smrti. I to je doktor Knivat napisao i ta je knjiga Merca, ono, otkrila svijetu. Mislim, ono, tu se doktor Knivat je bio njegov prijatelj osobni, pa ga je lijepo. I onda kasnije smo objavili ove manje brošurice o njemu. Evo tako, ovo su njegove misli. Ovo je ova nekadašnja djevojka, je li, gospođa Anica Ercegović, koja je čudesno ozdravila na njegovom grobu. I poživjela je nakon ozdravljenja 57 godina, da nikada više nije evo, bila bolesna, niti trošila lijekove. Evo, to je pravo čudo. A ovo je proglašenje blaženim. To je, dakle, priručnik bio za beatifikaciju. Su relikvije blaženog Ivana Merca, odnosno relikvija. To je jedan mali komadić
kosti od njegovog tijela, što je bilo uzeto kada je bila beatifikacija, onda je prije trebalo identificirati njegovo tijelo i tom prigodom je onda uzeto za javno čašćenje. Blaženi Merc kao visoki intelektualac je znao puno jezika, 10 jezika je znao. Među ostalim, dakle, i slovenski. On je govorio slovenski i čitao normalno, jel'i? Tako da je to evo, jedan zanimljiv detalj, jel'i? Znao je, dakle, on je, njegov materin jezik u stvari bio njemački, jel'i? Ali je svoj dnevnik pisao na hrvatskom. Onda je znao je francuski normalno, to je studirao, znao je talijanski, dakle, slovenski, češki, mađarski, latinski i engleski. Tako da, vrlo zanimljivo. Dakle, 5 jezika imao aktivno znanje da je govorio, a 5 drugih samo pasivno da je razumio i čitao i tako da. Tako, ali evo, to je zanimljivo da je i slovenski lijepo naučio, svladao. Čak imaju dnevnik koji puta na slovenskom nešto napisao. Sada bih vas zamolio da nam predstavite udrugu Ivana Merca. Ima nekoliko udruga s raznim profilima, imamo sportske udruge, imamo malo nogometnu ligu, posebno u Splitu, imamo ovdje u Zagrebu odbojgašku ligu, tenis klub Ivana Merca i ostalo, imamo školu Blaženog Merca, ali ova udruga koju spominjete, to je humanitarna karitativna udruga koja je osnovana u Solinu, to je grupa laika iz Splita koji su ju osnovali, onda sa sjedištom u Solinu i ta udruga ima za cilj prikupljanje sredstava za školovanje siromašnih studenata i onih koji su slabijeg imovinskog stanja, tako da ta udruga već djeluje skoro 10 godina i jako lijepo to funkcionira. Oni prikupljaju recimo sredstva po apotekama, po poštama i tako dalje, to su oni mali sitni prilozi, a nakupi se tako da su oni uspjeli do sada negdje oko 900 stipendija podijeliti onima koji su ih molili i koji su bili potrebni. Evo, to je jedna karakteristika. Onda imamo ovdje udrugu Put u suncu u Zagrebu koja organizira svake godine jedno natjecanje za blagdan Blaženog Merca u svibnju mjesecu u njegovoj školi koja nosi ime po njemu. I ta se udruga brine za promicanje poznavanja njegovog života, djelovanja i njegove duhovnosti. Tako da evo ima dosta tih udruga, ali je vrlo zanimljivo je ovo spomenuti da imamo, da se njegovo štovanje širi i izvan granica Hrvatske, pa je došlo čak do Filipina. Pa prošle godine do Rusije. Tako da tamo ga je jedna katolička župa u Rusiji, Habarovsk, kod Vladivostoka, su proglasili Blaženog Merca zaštitnikom mladeže njihove župe. I mi ćemo u ovoj emisiji u sljedećoj emisiji posjetiti jednu župu Blaženog Ivana Merca, pa se nam naši gledatelji neka pridruže. I zaštitnikom mladeži te katoličke župe. Inače, taj svećenik je vrlo veliki štovatelj Blaženog Merca i on je to pokrenuo. Evo, i to je lanjske godine, odnosno 2013. bilo. Kako vi vidite Blaženog Ivana Merca kao svećenik, kao profesor? Najprije ću ja reći osobno za sebe. Ja sam Blaženog Merca upoznao kao srednjoškolac još dok sam bio u gimnaziji, to u Slavonskom Brodu, i onda me već on oduševio. I moram reći, kroz cijeli moj život, evo, svećenički, redovnički, ja sam inače Isusovac, meni je Blaženi Merca od svih svetaca najveći uzor. Jer je on praktički živio ono što mi svi trebamo živjeti. Ali on je bio, kako su ga nazvali, isto pisali o njemu, svećenik u civilu, na primjer. Ja bih još malo drugačije rekao, on je bio trapist u civilu, jer je on živio stvarno jedan redovnički, strogi redovnički život sa puno i askeze i posta i ostalo, kao trapist, jeli? Ali je evo, bio civil i spojio je to i pokazalo se da ide zajedno. Ali on je kao uzor ne samo za laike, nego i za nas svećenike i za redovnike.
jer svi u njemu možemo pronaći nešto vrlo vrijedno i poticajno za naš osobni duhovni život. Lijepo, lijepo. Što bi na kraju emisije kazali našim cijenim gledateljima? Pa, evo, vrlo, najprije sam zahvalan što ste pokazali zanimanje za našega blaženog Ivana Merza i preporučio bi vam da ga upoznate. O njemu je, on je puno napisao i o njemu je puno napisano i imamo na internetu, kao što smo spomenuli, bogatu njegovu stranicu. A osim toga, blaženi Merz je bio povezan sa Slovenijom. On je neko vrijeme čak i živio, nekoliko mjeseci za vrijeme rata su ga poslali na neki tečaj tamo u Slovensku Bistricu, pa je pisao dnevni. Pa je to vrlo zanimljivo vidjeti ta njegova zapažanja o Sloveniji, o prirodi lijepo i izvanredno lijepo to je napisao. Onda kasnije, već kad je bio profesor, onda kako je već pobolijevao, pa su ga poslali liječnici u Jesenice, u planina Sveti Križ. Tamo je bio na liječenju jedno dva mjeseca. Išao je u Ljubljanu i bio je u kontaktu sa Slovenijom i jako puno su se nadahnjivali, evo, na Janezu Kreku, cijela njegova grupa tih mladih intelektualaca. Važilo je kod nas u to vrijeme u Hrvatskoj po pitanju katoličkog apostolata Slovenija docet. Dakle, Slovenija uči od Slovenaca, možemo puno toga lijepoga naučiti, kao što su i naučili ili provodili u ono vrijeme u tom apostolatu katoličke akcije i posebno tom socijalnom angažiranju katolika u društvu. Evo, to bi bila moja poruka, upoznajte blaženoga Ivana. Mi se sada, upravo smo počeli prevoditi njegovu biografiju na slovenski jezik, tako da ćemo i to staviti na internet, tako da će biti pristupačnije, ali za one koji normalno žele na materinjem jeziku nešto doznat o blaženom Ivanu, pa će to biti uskoro evo, stavljeno. Kao ste čuli, gledatelji, ste lijepo pozdravljeni. Ja bih se vam iz srca zahvalio za riječi što ste ih kazali i podijelili sa našim gledateljima. U životu vam želim obilje Božjega blagoslova. Lijepo, hvala vam lijepo. Molim lijepo. Dragi gledatelji, poslovili pa se vam iz Zagreba sa Hvala Isus i Marija do sljedećeg susreta u emisiji Pod puti. Kliče, iz tvog srca čuda teku, o Ivane Blaženiće. Milost Božja i nas sada za govorom tvojim grije, cvjeta ljubav raste nada, nama radost zije. Orle Boži, leti, leti, od Vrbasa pa do Save, na svoj narod, na svijet cijeli, prospri zrake rajske slave, na svoj narod, na svijet cijeli, prospi zrake rajske slave. Ti ću Kristo zleti, leti, povedi nas u visine, pokaži nam put do sunca i čistoće Marine. Pokaži nam put do sunca i čistoće Marine. Vedra srca na put kreće, onaj što se bližnjem daje, i kad ode i kad mine, za njega svjetlost traje. Poni
neiznosť nás tvoja učí, kako Krista svjedočiti, kako crkvi katoličkoj sebe dati vjeram biti. Orle Boži, leti, leti, od Vrbasa pa do Save, na svoj narod, na svijet cijeli, prospi zrake rajske slave. Na svoj narod, na svijet cijeli, prospi zrake rajske slave. Ti ću Kristo zleti, leti, povedi nas u visine, pokaži nam put do sunca i čistoće Marine. Pokaži nam put do sunca i čistoće Marine. Cvijete Gospi, leti, leti, molitve su tvoja krila, putokaz nam svima budi, vjera ti je zvanje bila. Putokaz nam svima budi, vjera ti je zvanje bila.